Danas smo ovdje, odnosno ovih nekoliko dana u Gradskoj knjižnici Rijeka jer obilježavamo 10. obljetnicu, odnosno 10. rođendan Vijeća mladih Benčić i 10. rođendan filma Preuzmimo Benčić. I tu proslavu smo odlučili napraviti projektom pod nazivom Preuzmimo Benčić od fikcije do stvarnosti. Zašto od fikcije? Zato što smo prije 10 godina po prvi puta imali prilike vidjeti film Preuzmimo Benčić u kojemu je 67. djece zajedno sa kanadskom umjetnicom Altijom Tauberger i zahvaljujući kanadskoj fondaciji Musa Getes dobilo priliku snimiti eksperimentalno dokumentarni film koji se snimao mjesec dana, od malo više od toga, u tvornici Richard Benčić koja je tada bila napušteni kompleks zgrada za koji nije bila jasna u potpunosti buduća namjena. A da li vjerujete da ćete preuzeti Benčić danas? Da. Kroz tu umjetničku okupaciju Benčića u kojoj su djeca iz različitih umjetničkih organizacija našega grada, mali glumci, plesači i drugi kreativci s nama kroz radionice zamišljali što oni jednoga dana žele u ovoj tvornici i što bi ona mogla postati. Meni kao pedagoginji projekta Vijeća mladih Benčić koji je nastao kao nasljednik udruga koja je nastavila provoditi kulturno-umjetničke radionice sa djecom je bilo zanimljivo kako je 10 godina nakon se zapravo i dogodila potpuna obnova art kvarta Benčić, u kojoj danas u samom njenom centru imamo dječju kuću, gradsku knjižnicu i Muzej moderne i suvremene umjetnosti, Muzej grada Rijeke i da je to zapravo postalo jedno novo srce grada za kulturu i umjetnost i kako zapravo je ovo prekrasan jedan sinkronicitet da točno za 10. obljetnicu projekta kada smo krenuli promišljati intenzivno, zatim kroz EPK i nastavili promišljati ovaj kompleks i mijenjati njegovu namjenu, da možemo proslaviti sve to za jednu okruglu obljetnicu. The thing that's most significant, I should say, for me was yesterday coming to the screening of Preuzmimo Benčić, where the many cast members who were featured in the film 10, 11 years ago were present. And at that time, they were between the ages of 6 and 13, and now they're between the ages of 16 and 23. And 10 years passing in my life is not as profoundly significant as the passage of 10 years in the lives of the crew, or the cast members, I should say. And to see that transformation and to see these artists, these young artists turn into grown, coming into themselves as adults and as artists and as voices and students and having a sense of what their lives will, how their lives have changed and where, what directions they're going. This is the big thing. This is the 10 years that I can say, that I can feel that the passage of time has been really profoundly felt through the transformation of these beautiful people. So this is what I'm feeling right now. Pa ne znam šta reći, još uvijek sam u šoku nakon ovog svega. Upoznavanje sa ljudima koje nisam poprilično dugo vidio, 10 godina ipak, to je poprilično puno. Ne mogu ništa drugo reći, osim toga da sam kad pogledam natrag taj film. Zbilja kad vidim sad ovo sve što se dogodilo oko Benčića, imam neki osjećaj da je to sve uspjelo i da jednostavno ponosan sam što se napokon nešto napravilo oko stvari koje su eto bile ostavljene u prošlosti i sad su napokon došle na svoje mjesto. A što se tiče današnjeg susreta sa ostalim ljudima, kažem, iznenađen sam, u šoku sam. 10 godina prije, znači imao sam 9 godina, 9, 8 čak možda godina, kad je sve to počelo. Zbilja, snimanje filma tada i gledanje ga sada, eto, ne znam šta reći osim toga što sam malo embarrassed, ba, ali eto, vidjet se kao tako mlad i bilo je jako lijepo.